24 mjesto. Sad već govorim, 26 godina barova, bit će svačao. I na vrhu i na vrhu. U nerovnom potu gledao u oči zlu. Padao sam, nizu se ispredila, to na duši nosimo žive. To sam ja. Pivao sam, bio sam bez ničega, život ti neke. Oh!
Dozvolite. Jedan dio toga je bila ova pjesma, znam da znate, znate li? Da, kako znate tu, vjerujem da znate sljedeću skladbu koju ću visu kako Janko Lavić toga da vjeti večeras. Ovo je poslovnicu divnoj, ne znam na koju stranu se okrenu. Pazim! Poznato sigurno, ako ništa iz onih nekih filmova, science fiction je u pitanju, naravno. Alien, osmi trgovački putnik. A ne original, Slavonija je u pitanju, 1622. Prvi šokac iksuo buce i uzeo gitaru, svirao je ovako, gledaj, slušaj! Zove se rock'n'roll u obliku, oni čupavi pa i mi bili, nekada da, no, naravno. Gdje je Mario? Nigdje ga nisam vidio, tebe znam Mario, imam još jedan Mario. Pa misli stvarno, ja idem na zrak, šta li? Pa ne mogu vjerovat, znaš da ja vozim i
popijem ponekad. Na, živio, pa ne znam gdje si, brat. Tu si, dobre. Dragi Karlovac, sljedeća skladba je pjesma koja obećava sigurno da vas nećemo zaboraviti, jer tvoje ime čuvam. Tu negdje. I spomenem te samo kada ne čuju. Čuvam te u duši kao pjesmu najdražu, mada već odavno nisi tu. A rodio sam srcu neke druge ljubavi, to samo da zaboravim, ali me vrijedi, vjeruj mi, srce se ne da varati, srce kao srce, uvijek je pitanje gdje si ti, i ne znam. Slike blijede kako dani prolaze, onima koje vrijede vrijeme ništa ne može. Još si uvijek ista u mome sjećanju, vidio se noćas neke druge ljubavi. Nada ga je potom samo da zaboravi, ali ne vrijedi, vjeruj mi, srce se ne da vrati,
ništa me spriječit ne može, do kraja svijeta idem za tobom. Jer te Kako sam bio prema, oh,
da ti kažem oprosti, Karlovac. Yeah!
suza u oku mom. Uvi me prije sitanja da vidim prvi sunče kraj. Zlatna boja uvrna rosom tvoju bogu. Samo je jedna jedina!
meni gole, ujutre sam ja, ja sam umoran na tuđim pojeda. Treba mi nešto, jer ću vam znam, da me uspada tisuću godina. Thank you.
u jednom trenutku. E, ali evo, neću, nego... Draga moje dame i gospodo, lipo izgledate, to je sigurno. Super je bilo družiti se s vama večeras svojim uvjetima, koji nas sigurno dovode do sveopćeg veselja narodu. Narodi nam se, Kralj nebeski. Ali imamo pjesmu koju sam od prvog dana, vi ju dobro znate, znam da znate, pa vas molim, pjevajte jednom kad noć! Jer ja neću moć! Nisu,
super, mogu psovati. A, tu, finally! Znaju na kome priče, one davne 92. godine, kući ili ocu i majici Slavici, doveo mladića, zatvorio garaž, otočio piše, bile rake u pitanju šljiva, čuo na 20 godina, 17 gradi, kao med. Pa da nazdravi. Da, isto izgleda, istog je i okusa, vjerujem. Živjeli, dragi ljudi, na gitari Slaven Šivanović Šiša! Kako se on dosjetio sebi po njej traki ova zimska vremena? A nas koji... Bip, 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 bip! Čepi uši njeve! Tu je redje naš dragi prijatelj, Mladen Dabić, tehnički voditelj ove peći i otpeći, pa jedan pjesak za Dabu naših dragog. Hvala, niste ga ni vidjeli. Sa sonskim pultom, majstor Vlado Mijavčević Kljun. Ali on je u šatoru cijelo vrijeme zajebava, kuva si čaj, baš mu lijepo. Gledaj ovo, nevjerovatno, e? Kljune, dobri moj. Živio, živio, ne pije. Pa dobro, on vozi. Jer zašto sam sve ovo izrekao? Da bi na kraju, naravno, predstavio junaka kojeg definitivno večeras čujete, teško da vidite, jer to malo tilo se sakrilo i u sebe uvuklo. Bubaj svira kameni! Jednom kad noć okrade nebu, sve što si voljela na njemu, biće ti žao, biće ti žao što nisam tu. Ruke prate samo ljubav najbolju. Kad novac kao najbolji, kad tu su ti lađe slovene, bure i vjetrovi.